Dobar večer. Večeras vam predstavljamo inovativni hrvatski projekt pod nazivom Zdravstveno usmjerena tjelesna aktivnost i promjena biomarkera organizma koji mijenjaju budućnost. A ta promjena je svakako pozitivna, onakva kakvu priželjkujemo, biti mlađi od svoje biološke dobi, a još važnije biti zdrav i u poznijim godinama, a najvažnije možda pobijediti poneku dijagnozu. Pozdrav publici, svima vama pred našim malim ekranima, a i pozdrav večerašnjim stručnjacima. Dobra večer, pozdravljam doktoricu Ivanu Portolan-Pajić, zamjenicu pročelnika Gradskog ureda za zdravlje, voditeljicu odjela i zapravo koordinatoricu ovog projekta o kojem ćemo večeras pričati, i profesora doktora Damira Knjaza. Dobrodošli, bivšeg dekana kineziološkog fakulteta, idejnog začetnika i glavnog predsjedavajućeg u ovom projektu o kojem ćemo danas pričati. Hvala što ste ovdje. Hvala. Vama posebno hvala jer sam čula da ste po snježnim uvjetima iz Dolomita došli direktno u našu emisiju. Pa čast mi ovdje doći. Da, snježno je, lijepo je, ali ovu emisiju se ne propušta. Hvala lijepa. Doktorica Pajić Portolan je došla direktno iz gradskog ureda. Hvala i vama. Je li to vaš prvi zajednički projekt? Pa ovo je prvi veći zajednički projekt, makar je Kineziološki fakultet i ja osobno već dugi niz godina surađujem s gradom Zagrebom na stvarno vrlo visokoj razini. E pa pogledajmo što smo večeras za vas zapravo pripremili. Jeste li znali da se 100% možemo pomladiti sami? O skrivenim tajnama našega tijela. Moguće je pomladiti se biološki, samo je potrebno odlučiti. A kako sve to izvesti i provesti, put je za struku poznati jasan. Prema njima vodi i do Nobelove nagrade. Doktorica Portolan-Pajić je kod našeg Torza Vilija i zapravo ćemo vas pitati, doktorice, koji organi i organski sustavi bi zapravo odmah trebali reflektirati se, pokazati zapravo neki benefit od jedne kontinuirane tjelovježbe? Pa evo, vrlo kratko ću reći da zdravstveno usmjerena tjelesna aktivnost ima utjecaj na gotovo sve organe u našem tijelu. Ali prije svega možemo govoriti o utjecaju na mišićni sustav, znači na lokomotorni sustav, na mišiće i kosti. Dakle, jačaju se mišići, jačaju se kosti, što je vrlo važno u prevenciji osteoporoze, pogotovo za nas žene. Nadalje, vrlo važan je učinak na kardiovaskularni sustav, na respiracijski sustav. Poboljšava se cirkulacija, također se smanjuje rizik od razvoja kardiovaskularnih bolesti, smanjuje se značajno rizik od nastanka moždanog udara, kao i od nekih malignih bolesti, prije svega karcinoma debelog crijeva. Međutim, najveći organ u našem tijelu je koža. Poboljšavanje cirkulacije, poboljšava se i cirkulacija u našoj koži, što znači da će doći do bolje izmjene hranjivih tvari u koži, pa i njenog pomlađivanja. Također bih htjela reći da tjelesna aktivnost nema učinak samo na, dakle, tjelesni sustav, na organe, već ima veliku važnost i utjecaj na naše psihičko zdravlje. I kao što kaže jedna stara poslovica, mens sana in corpore sano, dakle, u zdravom tijelu zdravi duh, još su dakle i stari Rimljani znali da je neodvojivo tjelesno zdravlje od mentalnog zdravlja, pa tako i danas ćemo govoriti o dobrobiti za mentalno i tjelesno zdravlje. Hvala lijepa. Još ćemo večeras dosta pričati o toj povezanosti tjelovježbe i našeg organizma. Za početak, profesore Knjaz, još o samom projektu. Koji su vam zapravo glavni partneri o tom projektu o kojem ćemo cijelu večer pričati? Pa, glavni partner nam je grad Zagreb na prvom mjestu. Tvrtka Genos, to je vodeća kompanija iz Hrvatske u području glikana, odnosno molekularne biologije vezano na genetiku, i sreće je da su smješteni ovdje u Zagrebu. Naravno, mi smo malo proširili projekt, pa osim naravno matičnog fakulteta, uključili smo još neke sastavnice Zagrebačkog sveučilišta, kao što je PMF, kao što je farmacija, medicinski fakultet. Uključili smo, u budućnosti planiramo uključiti neke bolnice, kao što će definitivno biti Sveta Katarina, Srebrnjak, Fran Mihaljević. Dakle, imamo jednu široku bazu, interdisciplinarno je područje, i veselim se što su svi oni odlučili doći u ovaj projekt, sudjelovati u njemu. Ovo je tek početak. Eto, i na samom početku dobro će biti upoznati se s laboratorijem u kojem se provode brojne aktivnosti, dakle sva ta istraživanja, a profesor Lauc odgovarao nam je na neka od ključnih pitanja. Pogledajmo zajedno. Muzika.
Što je to Glycan Age? Vrlo složeni biomarker. On integrira našu genetičku pozadinu, znači ono što smo naslijedili, što ne možemo promijeniti, sa našim životnim stilom i ono što smo mi tijekom svog dosadašnjeg života napravili svom tijelu. Jer neki od nas žive na zdraviji način, drugi žive na manje zdraviji način i to se sve integrira u tim glikanima koje mi onda mjerimo kao glycan age ili biološku dob i smatramo da je on jedan od najboljih indikatora biološke dobe. Što je to biološka dob? To je zapravo jako teško pitanje. Ne postoji nekakav zlatni standard koji bi rekao kako mjerimo našu biološku dobu. Ali nekakvim kolokvijalnim rječnikom mogli bismo reći da je to neki oblik mjerenja koliko nam je života još ostalo ili koliko smo života potrošili. S tim što pod život ne mislim na ono stvarno života do smrti, već koliko imamo onog još kvalitetnog, zdravog života prije nego što nas nekakve bolesti pogode. A zašto mislite da je baš glycan age najbolja mjera biološke dobi? Vjerojatno ne možemo tvrditi da je on najbolja mjera biološke dobi. Ali ono što znamo da je on najbolja mjera biološke dobi koju sada znamo. Znači, znanost uvijek ide napred. Možda ćemo za 10 godina imati neku bolju mjeru, ali u ovom trenutku, na temelju istraživanja koje smo mi proveli, mi smo analizirali preko 50.000 ljudi, a to je nedavno potvrdio jedan veliki drugi europski konzorcij koji se zvao Mark Age, koji su isto pokazali da su glikani najbolji prediktor biološke dobi. Mi stvarno vjerujemo da je danas analiza glikana, točnije glycan age, najbolji prediktor biološke dobi. Što glycan age zapravo mjeri? Mjerimo glikozilaciju, glikane, na imunoglobulinima u našoj krvi. Znači, imunoglobulini su jedan od temeljnih elemenata našeg imunog sustava, kako se mi borimo protiv bakterija, protiv virusa, ali isto tako kako kontroliramo tumore koje nam mogu nastati u organizmu. Kako se radi o temeljnom oružju koje imamo, temeljnom obrambenom mehanizmu, on mora biti vrlo sofisticirano kontroliran. Jer ako se kontrola poremeti, može doći do upalnih bolesti, može doći do autoimunih bolesti. Jedna molekula koja regulira to naše oružje su upravo glikani. Znači, glikani na imunoglobulinu G određuju da li će taj imunoglobulin biti upalni ili proupalni. Da li će napadati bakterije ili će slučajno napadati naše stanice. Što mi više starimo, ti glikani postaju više proupalni. To je jedan od elemenata koji zapravo pridonose starenju. Možemo li onda nešto učiniti kako bismo popravili svoj glycan age? To zapravo još uvijek ne znamo točno. Znači, mi znamo da su mladi ljudi, da zdravi ljudi imaju niži glycan age od ljudi koji su stari ili koji su bolesni. Isto tako znamo da ljudi koji imaju zdravi životni stil, više se kreću, zdravije se hrane, imaju niži glycan age od ljudi koji žive nezdravim životnim stilom. No ono što ne znamo ako donesemo odluku da promijenimo svoj životni stil, koliko brzo se to može promijeniti. Točnije, koliko brzo i koliko intenzivno moramo promijeniti svoj životni stil da promijenimo recimo štetu koju radimo zadnjih 20 ili 30 godina. I zbog toga sad pokrećemo jedan veliki istraživački projekt u suradnji sa Kineziološkim fakultetom gdje će oni provoditi programe vježbanja. Znamo da je vježbanje zdravo i da ćemo pokušati ljude učiniti aktivnijim, zdravijim kroz vježbanje, a mi ćemo mjerenjem glycan age-a gledati koliko se to odražava na stvarnu biološku dobu koju možemo izmjeriti i koliko brzo se to može promijeniti. Zašto i kako je grad Zagreb prepoznao važnost ove ideje i ovog projekta? Pa grad Zagreb je već davno prepoznao važnost tjelesne aktivnosti. Prije svega moram reći da je Svjetska zdravstvena organizacija tjelesnu neaktivnost proglasila javnozdravstvenim problemom. To je jedan od najvažnijih čimbenika rizika za razvoj brojnih kroničnih nezaraznih bolesti u svijetu, pa tako i u Hrvatskoj, tako i u Zagrebu. Grad Zagreb se već dugi niz godina trudi provoditi različite programe promicanja zdravlja i promicanja tjelesne aktivnosti. Pa tako je prepoznao ovaj projekt na prijedlog Kineziološkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu i prihvatio biti suradnik u ovom projektu. I sada, profesore Knjaz, da čujemo zapravo taj put koji je krenuo od ideje do realizacije. Pretpostavljam da je to još dug put. Kako je sve počelo, na kojoj ste dionici puta sada
i što očekujete sve od tog projekta? Pa ako kažemo da je ovo maraton, sad smo u prvom kilometru. A sve je počelo u stvari razgovorom između profesora Lauca i mene o tome da on me upoznao u stvari sa procesom istraživanja danas vezano uz glikane, gdje je čak jedan MIT, dakle jedan od vodećih znanstvenih istraživačkih ustanova u svijetu, rekao da će glikani biti jedan od 10 pravaca razvoja moderne medicine i moderne znanosti. I da oni koji će otići tamo najdalje vjerojatno bi mogli pucati na najveće nagrade koje se danas u svijetu dodjeljuju. Nakon toga smo govorili o tome što su to glikani, upoznao me malo sa time i onda je rekao onaj ključnu stvar. Glikani mogu pokazati određene promjene. Ne možete vezano na proteine reći da ćete kroz dijagnostiku postići neke rezultate, ali sa glikanima to možete postići. Tako je stvorena inače ta biološka dob mjerena putem glikana, odnosno imunoglobulina. Tada smo se mi uključili sa tjelesnom aktivnošću koji je jednim od glavnim preventivnim faktorima koji danas postoje i rekli smo mi moramo u stvari to dokazati. To u svijetu nije dokazano. Najbolje bi bilo da krenemo u gradu Zagrebu, imamo ljude koji će se u to uključiti, imamo infrastrukturu, ponudili smo gradu Zagrebu projekt i evo sve je krenulo. Već smo uključili nekoliko stotina ljudi, a cilj nam je kroz nekoliko tisuća ljudi, osim njima omogućiti tjelesnu aktivnost na stvarno jednoj visokoj razini, dobiti neke pozitivne rezultate za koje se nadamo da će pokazati nešto što mi kao hipotezu smo postavili, a to je da putem tjelesne aktivnosti se biološka dob smanjuje. Koliko, koja tjelesna aktivnost, to još ne znamo. Imamo li mi uopće stvarni uvid o stanju naše populacije vezane uz tjelovježbu? Pa imamo nekoliko statističkih podataka dakle, koje koristimo i koji su nažalost porazni što se tiče tjelesne aktivnosti. Dakle, oni govore da kad govorimo o odrasloj populaciji, oko 65% odrasle populacije zapravo nije tjelesno aktivno, a vjerojatno su brojevi veći. Mi postajemo dakle, sjedilačka nacija, takav nam je način života. A ono što nam je prirodno zadano našom anatomijom, dakle kretanje, nekako postalo zapostavljeno. Što se tiče mlađe dobi, dakle populacije mladih i adolescenata, također imamo poražavajuće podatke. Prema posljednjim podacima koje imamo, u dobi od 15 godina svakodnevno je aktivno svega 8% djevojaka i 12% mladića. Dakle, radi se o poražavajućim podacima koje mi zapravo promicanjem tjelesne aktivnosti, pa tako ovim projektom, želimo promijeniti. Možda baš u ovom trenutku ipak i publika ima neko pitanje vezano na mlade i kretanje. Čini mi se da ima. Izvolite. Zašto mislite da srednjoškolci tako slabo vježbaju? Da, ne mislimo. Mislim da statistika pokazuje da srednjoškolci zapravo izbjegavaju čak i one satove tjelovježbe koji su im... Pa na ovom grafu koji se sad mogu vidjeti na ekranu, koji je zapravo podatak koji nam je ponudila Europska mreža srca, Zaklada Hrvatska kuća srca koju je osnovao grad Zagreb je članica te međunarodne asocijacije. Oni su nam ponudili podatke koje govore zapravo u prilog tome kako se s godinama, znači kad govorimo o mlađoj dobnoj skupini, zapravo pada interes za tjelesnu aktivnost. Znači u dobi od 11 godina tjelesno aktivno svaki dan gotovo 60-70%. Djeca su poslušna i u školi. A sa 15 godina već to pada na nekih dakle, puno ispod 40%, što je porazno. Podaci koje sam prije rekla su rezultati jedne analize koja je bila 2014. godine, dakle koja je otkrila da samo 8% djevojčica u dobi od 15 godina tjelesno aktivno svaki dan. Zašto? To je pitanje, nije možda samo za nas ovdje, za cijelo društvo, ali evo može i dame reći nešto. Da, profesor Knjaz, možda reći, iako vi radite sa mladima koji su specijalno motivirani za tjelovježbu jer to studiraju, ali vaš pogled na činjenicu da zaista mnogi mladi se ne žele kretati. Da, naši studenti znaju da su selekcionirani i oni će u budućnosti voditi ove projekte o kojima mi govorimo, ali definitivno, pazite, u zadnjih 40 godina brojke su se 10 puta pogoršale. Mi kad govorimo o tjelesnoj neaktivnosti, kad govorimo o lošim rezultatima. I mi radimo puno analiza zašto je to tako. Vi danas kada pogledate malo infrastrukturu unutar Republike Hrvatske, imate preko 100 matičnih škola koje uopće nemaju školsku dvoranu, sportsku dvoranu. Vi imate danas projekte koji su rađeni na
maksimalnom postizanju vrhunskog rezultata, ranoj selekciji, mi dajemo u stvari krivu poruku djeci. Mi kažemo da ukoliko nisi super talentiran, da ćeš možda postići vrhunski rezultat, i to govorim već od roditelja, kamoli klubova, zajednice, onda možda i nije važno toliko da budeš tjelesno aktivan. Mi sa nastavom tjelesne i zdravstvene kulture u školi u stvari dajemo krivu poruku. Samo 2 sata u neadekvatnim uvjetima ili velikim dijelom neadekvatnim uvjetima dajemo lošu poruku. To mora biti svakodnevna tjelesna aktivnost. Mi volimo reći osobna higijena. Tjelesna aktivnost mora biti dio prevencije koju će se čovjek baviti od svog rođenja pa do zadnjeg udaha. I to je ono što želimo promovirati. Mislim da u Hrvatskoj polako sazrijeva svijest o tome da bez toga ćemo silne novce potrošiti da bi zdravstveni sustav liječio posljedice tjelesne neaktivnosti. Sad mi pada na pamet da nevezano za ovaj projekt Grad Zagreb je imao i neke druge projekte gdje ste stvarno promovirali kretanje. Znam da imate vikende po Sljemenu, znam da imate razna događanja na zraku, u prirodi. Tako je, Grad Zagreb puno ulaže u tjelesnu aktivnost svih dobnih skupina. U suradnji sa Zagrebačkim sportskim savezom, sa Sveučilišnim sportskim savezom, sa brojnim rekreativnim društvima, pa tako i Društvo športske rekreacije Aktivan život, koje je prije 2 godine u suradnji sa Gradom Zagrebom započelo je nam prekrasan projekt koji zapravo povezuje tjelesnu aktivnost, boravak u prirodi, ekologiju, ali i edukaciju o prevenciji kroničnih nezaraznih bolesti. Znači, projekt Vikendom na Medvednicu. Bolje nego u shopping centru, tako, sigurno. Koji u ovom trenutku već okuplja, dakle, preko 1000 korisnika. Međutim, to nije dovoljno za grad veličine Zagreba i mi se moramo suočiti sa velikim porastom kroničnih nezaraznih bolesti i moramo raditi više na promicanju važnosti tjelesne aktivnosti, ne samo u gradu Zagrebu, naravno, već u Republici Hrvatskoj. Tako je. Vratimo se mi na naš projekt, nastavimo priču sa Labosom, upoznajmo se na koji se način vrše sama mjerenja biomarkera o kojima smo govorili malo prije. Glycan Age je biomarker koji se mjeri iz krvi. No mi u laboratoriju ne uzimamo krv pacijentima, već se to radi u različitim centrima ili u zemlji ili u svijetu. Oni tamo imaju velike biobanke, provode velike studije i onda nama mjesečno šalju između 1500 do 2000 uzoraka koje mi analiziramo. Znači, prvi korak je odvajanje krvne plazme od plazme. Nakon toga drugi korak u analizi Glycan Age-a i izolaciji imunoglobulina G iz krvne plazme. To se radi na ovakvim 96 well pločicama gdje možemo paralelizirati 96 uzoraka. Nakon izolacije imunoglobulina G prelazimo na skidanje glikana koristeći posebni enzim i nakon toga na njihovo obilježavanje fluorescentnom bojom kako bismo ih mogli pojedinačno analizirati. Nakon što smo skinuli glikane sa imunoglobulina, razdvajamo ih novim strojevima ovdje gdje se ta smjesa glikana razdvaja u pojedinačne kromatografske vrške i onda znamo koliko od tih pojedinačnih glikana ima u svakom uzorku. Nakon toga uspoređujemo to sa našom bazom od 50.000 ljudi i na temelju toga procjenjujemo koliki je glycan age, točnije kolika je stvarna biološka dob određene osobe. Eto, dobro bi bilo još dodatno pojašnjenje i objašnjenje svega ovoga iz studija. Profesore Knjaz. Pa, stvar je u stvari vrlo jednostavna, makar je profesor Lauc to objasnio na jedan stvarno vrlo visoko znanstveni način. Uzmemo kap krvi našim ispitanicima i odredimo biološku dob i onda ih podvrgnemo jednom programu tjelesne aktivnosti koja može biti na otvorenom, zatvorenom, različitog profila i nadamo se da će kroz najmanje 3 mjeseca rezultati pokazati da se njihova biološka dob smanjila. Mi kronološki ćemo slaviti rođendan svake godine u isto vrijeme i brojat ćemo te svoje godine, a u stvari realno to nema nikakve veze sa starosti našeg organizma i sa nekim projekcijama eventualnih oboljenja, starosti, problema, smrtnosti itd. Zbog toga ova biološka dob je u stvari najprecizniji trenutno mogući poznati alat kojim mi se koristimo da bi odredili koliko je čovjek istinski star, odnosno koliko je staro njegovo tijelo i kakvom programu da ga mi uključimo. Dakle, potpuno jedna jasna slika o tome kako imamo stanje. Možemo li reći ovako? Osim što, recimo, prekomjerna težina, a kao nacija borimo se s pretilošću,
utječe znači na kardio sustav potpuno sigurno, ali postoji i neka estetska komponenta, nama danas opet tako važna i prisutna itekako. Možemo li nekom grubom računicom reći da ukoliko čovjek ima 10 kg viška, da je to sigurno možda i nekoliko godina više u toj biološkoj dobi? Ne sa sigurnošću, jer imamo još faktora koji na to utječu. Dakle, pretpostavka je da oni koji imaju prekomjernu tjelesnu masu da će biti biološki stariji od onog što bi oni htjeli, ali naravno tu utječu i drugi okolni faktori kao što je pušenje, stres, ne zna, prehrana, nedostatak sna, način života, okoliš u kojem žive i tako dalje. Sve to na neki način čini jednu kompletnu sliku kakvog je stanja naš organizam. Genetika 54%, nemojmo ju zanemariti, ali na nju ne možemo utjecati. Ovo danas govorimo o stvarima na koje možemo utjecati. Tjelesna aktivnost definitivno može promijeniti biološku dob, a mi ćemo dokazati na koji način i koliko. Znate, kada smo krenuli, jedan od glavnih motiva ljudi koji su krenuli u program u našem ovom projektu bilo je: mene zanima koliko sam ja star. Mi smo im rekli: ispunite ovaj upitnik i mi ćemo otprilike reći koliko, jer vi sami znate koliko ste uložili u svoje zdravlje. Pa nisam ništa. Onda vjerojatno očekujete da je vaša biološka dob iznad kronološke. A dobra stvar je u svemu tome što to možemo i zaustaviti, a vjerojatno i pomladiti. Osim što se možemo pomladiti, tjelovježbom sigurno djelujemo i na stanje raspoloženja, na onu formu, recimo. Je li to zapravo i dobra borba sa jednom proširenom bolešću, oboljenjem, situacijom, stanjem, kako god želite, a to je depresija? Svakako je tako. Znači, već sam na početku emisije rekla kako tjelesna aktivnost djeluje na organske sustave i koje rizike zapravo smanjuje. Ali prilikom tjelesne aktivnosti izlučuju se endorfini, takozvani hormoni sreće, koji itekako djeluju na naše raspoloženje. Ali kod kontinuiranog i dugotrajnog zdravstveno usmjerenog vježbanja luče se pojačano serotonin i noradrenalin, dakle monoamini. Monoamini koji su inače u osnovi antidepresijske terapije. Dakle, sasvim sigurno vježbanje će doprinijeti našem raspoloženju. Čak i jednokratno vježbanje će podići naše samopouzdanje, samopoštovanje, osjećat ćemo se bolje. Oni ljudi koji dugotrajno, kontinuirano dobro vježbaju, kvalitetno, oni će sigurno biti zadovoljni sami sa sobom, to će dizati njihovo samopouzdanje, lakše će se rješavati sa stresom. U sve one dobrobiti druge zdravstvene koje vježbanje nosi za razne naše organske sustave. Što biste vi još rekli, kako najlakše onda ostati u formi kad se slažu godine? Pa ja ću reći iz mog kuta gledanja kao kineziologa kontinuiranom tjelesnom aktivnošću. Ono što je svakako reći, ta pitanja najčešće nama postavljaju: kada, koliko, na koji način. Uvijek savjetujemo ljudima da nađu tjelesnu aktivnost, a ima stvarno bezbroj opcija koja će njih, koji imaju afiniteta, neki vole da rade aktivnost na otvorenom, da su to vezano uz hodanja, trčanja, rolanja, bicikl. Neki vole više odraditi jedan trening u nekom fitness centru, pa onda prođu kroz vježbe snage ili neki kardio trening. I na taj način mi im ponudimo više opcija. Važno je u početku krenuti sa školovanom osobom koja će isprogramirati taj trening ponaosob svakom čovjeku i vjerujte, vrlo brzo će ti rezultati doći kada prođu oni prvi upalni procesi, kada čovjek se počne ugodno osjećati baš nakon svakog treninga, onda je na pravom putu. A najbolje je kada to krene u jednu ovisnost, kad čovjeku to fali, kada on kaže: ja danas nisam odradio trening, i čeka vrijeme da mu se oslobodi da to odradi. Onda je onda sigurno na putu, pravom putu, i onda zdravlje, eto, dolazi onda u prvi plan. Ali čovjek je, ovo što je Ivana rekla, sretnija osoba, on je sociološki prihvatljivija prema okolini i vjerujte mi, toliko benefita ima tjelesna aktivnost da danas kada o tome govorimo i kada pojačavamo infrastrukturu, kada govorimo o novim projektima, mislim da bi se društvo još više trebalo zagrist za to. Da. Možda je najteže odlučiti, iako evo sad mi pada na pamet jer sam u jednom razgovoru u jednoj televizijskoj emisiji pred nekoliko godina s vašom kolegicom razgovarala na tu temu, kako i osobno imam osjećaj i želju i volju hodanja svakodnevnog, jer to kažu da je jako dobro za zdravlje. Dakle, zanimljivo, uvijek sam se pitala kako je to moguće da ne mogu sama stvoriti tu naviku svakodnevnog hodanja. A ona mi je zgodno odgovorila, pitala me: Sanja, jeste li to probali učiniti s 3 tjedna u kontinuitetu? Da. Dakle,
to je možda čak i dovoljan broj dana da se stvori ta jedna dobra navika. Da, 2,5 do 3 tjedna prema 2 do 3 puta tjedno tjelesna aktivnost definitivno će čovjeku reći da se on će se osjećati bolje, a to je ono što je ključno. Znate, u medicini uvijek kažu da treba što prije anulirati bol, a mi kažemo da u kineziologiji da trening mora postati onako užitak. Naravno, u početku bit će teže, čovjek se budi, organizam se buni, zašto sad, što sad mu radiš, pa lijepo mu je ovako biti zaokružen u nekom svojom miru, ali činjenica da nakon 2 do 3 tjedna čovjek će se osjećati bolje i mnogo je razloga zašto ljudi nam kažu, mnogo je razloga zašto nisu tjelesno aktivni, ali onda jedan mora presuditi i ja sve pozivam da krenu odmah danas, jučer. Što je vaša glavna zadaća kao koordinatorici ovog projekta? Pa prije svega bih se htjela nadovezati na ovdje nešto što je rečeno. Ja ne bih koristila riječ ovisnost, iako jer ona ima negativne konotacije. Puno bolje je reći navika i stvaranje obrazaca, novih obrazaca ponašanja. Najlakše je naravno taj obrazac steći u mlađoj dobi, kad zato potenciramo vježbanje u mlađim dobnim skupinama, dok je ovaj projekt koji koordiniram za grad Zagreb zapravo usmjeren više na radnu populaciju. Dakle, onu populaciju koja nije naučila vježbati, koja nema stvoren taj obrazac ponašanja i zapravo želimo kroz, ne kroz 3 tjedna, već kroz 12 tjedana, naučiti ih da je dobro vježbati i da to može postati dobra navika u kojoj uživaju. E sad, što konkretno možemo saznati o ponuđenim fitness programima? Na koji način možemo učinkovito poništiti negativne posljedice sjedilačkog načina života i uopće visoke kronološke dobi sa svim manama modernog načina života, prekomjernom težinom, nezdravom prehranom, nedovoljnim kretanjem, nedostatkom sna, povišenim kolesterolom, kroničnim stresom i sl. Pogledamo zajedno sljedeće minute. Kineziološki fakultet u suradnji sa gradom Zagrebom i gradskim uredom za zdravstvo i u suradnji sa drugim stručnim partnerima poput Orlando Fitness Grupe, Genoma, Aktivne Hrvatske pokrenuo je projekt zdravstveno usmjerena tjelesna aktivnost i promjena biomarkera starenja organizma. O čemu se zapravo radi? Dakle, mi kao kineziolozi smatramo da se tjelesnom aktivnošću može kvalitetno utjecati na biološku starost svakog pojedinca. Zapravo, dakle, da čovjek koji kronološki ima određen broj godina ne znači nužno da mu je tijelo unutar tih godina. Može biti slabije, može biti bolje. Kroz tjelesnu aktivnost, kroz zdravstveno usmjerenu tjelesnu aktivnost, mi ćemo pokušati ovim projektom dokazati da je to upravo tako. Dakle, kroz različite programe fitness vježbanja, kroz različite škole trčanja i programe trčanja, će se u sljedeće 3 godine nakon određenog pilot projekta krenuti u jedno temeljito znanstveno istraživanje i u konačnici želimo opravdati uzročnicu starih ljudi bolje spriječiti nego liječiti. Ovo je najveći projekt, možda nije prvi, ali je definitivno najveći projekt u svijetu koji će osim promjene morfologije i antropometrije ispitanika, odnosno sudionika cijelog projekta, pratiti i promjene u genomu, dakle promjene koje će nam stvarno pokazati kako tjelesna aktivnost pozitivno ili ne utiče na procese biološke starosti. Osim samih rezultata istraživanja, cilj cijelog projekta je zapravo i povećati svijest ljudi o važnosti tjelovježbe. Dakle, ne samo u tom smislu promjene biološke starosti, nego općenito dobrobiti vježbanja u smislu prevencije bolesti. Nažalost, užasno puno novaca se ulaže u zdravstvo, što je s jedne strane opravdano, je sa više i više bolesnih ljudi, no vraćam se na početak i kažem da mi smatramo da se sa tjelovježbom i sa redovitom zdravstvenom usmjerenom tjelesnom aktivnošću može napraviti puno, puno, puno više toga, a nažalost tu se jako malo ulaže. Tako da ovo zapravo jedan fantastičan projekt kojim ćemo mi pokušati to sve skupa napraviti bolje. U ove 3 godine, koliko će trajati projekat, pozvani su svi koji su zapravo do sada bili tjelesno neaktivni i su nam oni najbolji ispitanici. I imat će priliku u ove 3 godine kroz čitan niz partnera besplatno vježbati i ako ništa drugo ne napravimo, sigurno ćemo te 3 godine njima razviti svijest da oni unutar svojih malih sredina djeluju pozitivnije na svijet oko sebe. Nakon uspješno određenog pilot projekta, sa početkom 2018. godine krećemo u realizaciju punog projekta. To znači da nam treba
što više ispitanika, odnosno sudionika projekta, a međutim isti moraju zadovoljavati određene kriterije, pa su nama najzanimljiviji ljudi koji su dulje od 5 godina neaktivni, koji su stariji od 35 godina i koji apsolutno imaju želju promijeniti svoje životne navike. Stoga, dobro ste došli, posjetite stranicu www.getfitforfree.eu na kojoj ćete naći sve informacije, pristupnice, prijavnice, infotelefone. Očekujemo vas, mi kineziolozi možemo napraviti puno toga za vas. Tko se sve osjeća pozvanim? Ja mislim puno njih. Tko, gdje, kada se javiti? Prvi ciklus je završen, jel da, vježbanja? Sad prelazite u neki novi ciklus. Mi smo krenuli u 9. mjesecu, odradili smo 3 mjeseca. Odmah poslije ovog novogodišnjih praznika, već pred prijave se naravno prime na našoj web stranici www.getfitforfree.eu. I tada ćemo ljude iskontaktirati, oni će ispuniti određene upitnike. Znate, važno nam je da znamo njihovo zdravstveno stanje i neke ostale podatke. I nakon toga raširili smo se po cijelom gradu Zagrebu i nadam se da ćemo uključiti veliki broj ljudi unutar naših naravno kapaciteta. A dobra je stvar što nam se sad javlja ostatak Hrvatske. Nekako je Zagreb očito bio pokretač da je ostatak Hrvatske prepoznao ovaj projekt i da se žele uključiti. Ja ih naravno i pozivam da i u ostalim gradovima, mjestima pronađemo načina da se uključe u ovaj projekat, jer je motivator, taj biomarker u stvari kao motivator je ljudi, ako je bilo šta motivator, mi smo zadovoljni jer ljudi dođu u program tjelesne aktivnosti. Ali najveći motivator je želim biti mlad. Tako je, svi želim dobro izgledati. Točno, ljudi dolaze i žele promijeniti mnogo stvari, a ne promijene ono ključno, a to je da zdravije žive, da budu tjelesno aktivni i oni koji dođu definitivno će biti. Doktorice Portolan, može li se dogoditi da se javi stvarno više ljudi nego što bi projekt mogao podnijeti? Pa ja vjerujem da će se javiti stvarno više ljudi nego što ovaj projekt je zamislio. U ovom prvom ciklusu kroz projekt je prošlo 350 ljudi, tako će i u drugom dijelu projekta koji započinje 15. veljače. A nadam se da će svi oni zapravo imati velike dobrobiti od projekta i da će se svi pomladiti. Da, ovo su obično dani kad svi sebi nešto obećaju. Znate, pogotovo te novogodišnje želje, od 1.1. mijenjam obrasce, načine, kako ste rekli, navike. A svi znamo da je navike teško mijenjati, kažu pogotovo one loše, najteže. Pa što biste vi savjetovali, kako onda odlučiti, što bi trebalo učiniti konkretno? Prvo ću se nadovezati, grad Zagreb uvijek skromno, uvijek uđe u projekat i naravno naša brojka od nekih 700 ljudi je bila startna. Ja sam siguran da ćemo mi preko nekoliko tisuća ljudi uključiti vrlo brzo ovakve i slične projekte. To je prvo jer mislim da je dobar, da su prijava, postoje jako puno i već nam se sada javljaju partneri koji bi voljeli sudjelovati u takvom projektu. Dakle, uključit ćemo tisuće ljudi. Ono što je nama važno, to je da ljudi donesu odluku, a mi ćemo omogućiti da na jedan besplatni način od školovanih ljudi uđu u projekte kojima će imati benefite za svoje zdravlje, a mi ćemo sa strane odraditi ovaj znanstveni projekat kojim ćemo dokazati da će se biomarkeri promijeniti, odnosno da će ljudi biti mlađi. Mislim da je to win-win kombinacija i u stvari mi je drago što smo to napravili u Republici Hrvatskoj, kao prvi u svijetu. A rezultate ćemo objaviti, vjerujte, u najviše rangiranim svjetskim znanstvenim časopisima, a vrh se zna. To je nešto što je MIT rekao da će u sljedećih 10 godina netko dobiti Nobelovu nagradu vezano uz glikane. Mi smo sada u jedna 4 velika projekta koji obrađuju tematiku glikana, tjelesne aktivnosti, jedna od njih. Zašto ne pucati na visoko? Super. Ja bih htjela još reći da je sigurno dobra motivacija izgledati mlađe, ljepše, biti zadovoljni sam sa sobom, ali uvijek moramo naglasiti dobrobiti tjelesnog vježbanja po zdravlje. Dakle, ponovit ću, dakle, djelovanje na kardiovaskularni sustav, smanjenje krvnog tlaka, smanjenje loše kolesterola, podizanje razine dobro kolesterola, smanjenje visceralne masnoće, ona kao nam se skuplja oko struka, koja je zapravo izravno povezana sa razvojem kardiovaskularnih bolesti, koji nažalost u Hrvatskoj, ali i u svijetu, dakle, spada u ubojice broj 1. Isto tako ponovit ću ono što sam rekla vezano za kožu i naš dobar izgled, da se poboljšava cirkulacija i u našoj koži, da se ona zateže, da izgleda ljepše, naravno uz pravilnu higijenu.
Mi često živimo u razno raznim zabludama. Između ostalih često mislimo kako o vlastitom tijelu znamo dovoljno, kako o vježbanju znamo dovoljno i kako je dovoljno samo poželjeti promijeniti način života. Međutim, svatko tko je pokušao to mijenjati zna kako je teško mijenjati navike i, kao što sam malo prije rekla, pogotovo one loše. Još malo savjeta o važnosti tjelovježbe. Kandidati koji su se prijavili na akciju Get Fit for Free dobili su mogućnosti besplatnog vježbanja u nekoliko fitnessa u Zagrebu i još nekim gradovima u Hrvatskoj. Kandidati su dužni dolaziti barem dva puta tjedno na treninge. E sad, na koje treninge? Imali smo dvije grupe, kardio grupa te grupa kružni trening. Kandidate smo rasporedili po točno definiranim parametrima za određenu grupu. Kružni trening, znači, radili su vježbe sa utezima, kompleksne višezglobne vježbe za jačanje muskulature, jačanje kostiju i slično. Dok je druga grupa bila kardio grupa, oni su radili u teretani i radili su na traci za trčanje, na biciklima, eliptikalima, ergometrima i slično. Kandidati su bili uglavnom stari iznad 30 godina, koji se nisu do sada aktivno bavili sportom, niti bilo kakvom fizičkom aktivnosti, i bili su kandidati koji su imali problema sa prekomjernom težinom. Znači, ovo je program koji će im omogućiti besplatno vježbanje, pomoći im da se pokrenu, motivirati ih i da vide sve benefite aktivnosti tjelesne. Eto, signali dolaze iz publike. Pitanje, molim vas. Pa evo, ja bih željela pitati, može li se pretjerati s vježbanjem? Da li vježbanje može postati kontraproduktivno? E, da. Sjajno pitanje, izvolite. Može se pretjerati sa vježbanjem. Vježbanje nekad je kontraproduktivno. Prije svega, vježbanje nije za sve. Mi govorimo o zdravstveno usmjerenoj tjelesnoj aktivnosti. Dakle, kod nekih bolesnih stanja se svakako neće preporučiti tjelesna aktivnost, ali to će, dakle, liječnik te osobe znati dati preporuku za vježbanjem. Što se tiče da li može postati obsesija, to također nije dobra stvar. Znači, obsesivno vježbanje, pogotovo kod nekih bolesti koje su sigurno poznate i našem gledateljstvu, kod, na primjer, anoreksije nervoze, kad osobe žele obsesivno vježbaju da bi bile što mršavije, što tanje, a nikad ne mogu postići onaj ideal koji su zamislile. Može biti vjerojatno i kontraproduktivno, što će dami reći, kad dolazi do zamora materijala ili kod nepravilnog vježbanja. Pa ja ću u stvari reći samo da ljudi koji ulaze u program neka se savjetuju sa školovanom osobom koji će im odrediti na koji način da krenu taj program sa svim zamkama koji čekaju, i na taj način ćemo spriječiti sve one negativne posljedice eventualno baš ovakvog nepovoljne tjelesne aktivnosti. Dakle, školovane osobe zato i postoje, znaju svoj posao, kineziolozi, pogotovo sa našeg fakulteta, mislim da ćemo odgovore dati na sva pitanja. Mi u našim emisijama, iz emisije u emisiju, bez obzira na temu, uvijek promoviramo važnost kretanja i tjelovježbe. A za današnju eksplicitnu temu naša je Blanka Ciprić, profesorica kineziologije, pripremila vježbe, čini mi se, za ravnotežu. A što to znači i koje su to vježbe, pokazat će vam sama. Dobro večer svima. Ja moram priznati da se ja već osjećam mlađa od ovog razgovora. A sad ćemo napraviti neke vježbe koje su malo ravnoteža, malo koordinacija i uvijek malo disanja. Znači, one su uvijek vrlo jednostavne zato što želim da vježbaju s nama i ljudi koji nisu navikli vježbati i da im ne bude prekomplicirano u smislu objašnjenja ili izvođenja same vježbe. Znači, možete krenuti iz ove naše stojeće pozicije. Prvo ćemo podignuti jednu nogu, a suprotnom rukom ćemo dotaknuti natkoljenicu. Onda ćemo promijeniti ruku i stavit ćemo suprotnu ruku na nogu i ovu drugu nogu ispružiti u stranu. Opet ćemo dignuti nogu i u stranu. Kad se naginjete prema naprijed, pazite na kralježnicu da ju ne savinete, nego da kralježnica ostane izdužena i da taj pokret savijanja ide iz kuka. Još jednom. Znači, gore, u stranu suprotna ruka.
gore i u stranu. Gore i u stranu. Možete čak i ostati malo u ovoj poziciji, raširiti ruke, da malo pokušate držati ravnotežu. Isto pripazite na glavu i na ruke da ne idu previše nazad, a da glava ne padne prema naprijed. Druga vježba, isto u stojećoj poziciji. Znači, normalno stanete paralelni stav. Dignete ruke, pogrčite ih u laktovima. Laktovi su otprilike na visini ramena. Gledate u svoje dlanove, udahnete, izdahom otvorite ruku, pogledom pratite ruku i udahom vratite ruku nazad. Sad ću malo ovdje stati i fokusirati se na disanje. Znači, vi kad udahnete, radite masažni pokret za vaše unutarnje organe. Znači, dijafragma se aktivira i radi masažni pokret za unutarnje organe koji se nalaze u području zdjelice. Isto tako, aktiviraju se mišići, duboki mišići, koji olakšavaju pokret rotacije. Udah. Izdah. I vratiti nazad. Možete raditi kombinaciju u jednu i u drugu stranu. Kad se rotirate, budući da ta rotacija treba ići iz prsnog dijela kralježnice, probajte da vam zdjelica ostane potpuno mirna i da gleda prema naprijed. Znači, još jednom. I vratite nazad. Isto tako, kad držite ruke u ovoj poziciji, pripazite da vam se ramena ne dižu prema ušima, nego da probate opustiti ramena i izdužiti kralježnicu u toj poziciji. Evo ga. Hvala, Blanka. Mi smo danas, dakle, u našoj emisiji pokušali jako promovirati važnost tjelovježbe. Sad me zanima zapravo, evo, naša mladost je tu iza. Je li bi neko dignuo ruku tko baš svaki dan vježba? Ima li neko od vas tko svakog dana vježba? Evo, pa to je li to ta situacija? To je ta situacija, nažalost. Ma mi imamo taj problem. Definitivno još nije sazrelo očito vrijeme, ali sve kreće od vrha. Ako mi pošaljemo poruku da nam je programi sa mladima važni, govorimo o tjelesnoj aktivnosti, poboljšat ćemo infrastrukturu, obogatit ćemo stručni rad, pojačat ćemo kadrove koji će raditi u tome, omogućit ćemo većem broju ljudi da se školuju na taj način i daćemo poruku, to je važno. Međutim, ako mi ukidamo nastavu tjelesne i zdravstvene kulture, ako mi nemamo dovoljno ovakvih programa o kojim smo danas govorili, ako mi na neki način jako slavimo rezultate naših vrhunskih sportaša sjedeći u fotelji i ne radeći ništa, pijući nezdrava pića, jest nezdravu hranu, onda mi nismo u stvari uspunili svoju misiju. I nadam se da će naše hrvatsko društvo, koje toliko voli sport, imati uskoro i kvalitetne benefite bolje od ostatka Europe i svijeta, jer mi kaskamo za najgorima trenutno u svijetu što se tiče tjelesne aktivnosti, to su Sjedinjene Američke Države, i po nekim brojkama 2030. ćemo doći tamo gdje smo danas, gdje su oni danas. A to košta milijarde kuna. Dakle, danas bi trebali uložiti novac da ne snosimo negativne i financijske posljedice u budućnosti. A ja sad s druge strane ovako razmišljam. I ovaj projekt koji radite, ponuđen je program besplatan. Mislim, puno toga oko nas je besplatno, a nevjerojatno korisno. Je li to možda neka zabluda? Je li ljudi stvarno zaista žele i cijene više kad nešto plate nego nešto što je zaista ovako na dohvat ruke i besplatno? Što mislite? Pa možda se čini nekad i tako, ali mislim da su građani koji su se uključili u ovaj projekt zaista pokazali da cijene ovo i da se kontinuirano, dakle, da se drže onog pravila da moraju najmanje dva puta tjedno biti u projektu i da moraju biti u projektu 3 mjeseca da bi se neki rezultati vidjeli. No, mi se ovdje obraćamo gledateljstvu cijele Republike Hrvatske. Mnogi od njih nisu u mogućnosti ući u ovakav projekt i htjela bih zapravo dati poruku i pozvati ih da svi možemo biti tjelesno aktivni. To je besplatno, ne košta nas ništa. 150 minuta umjerene tjelesne aktivnosti svakog tjedna i možda dva puta ili jedan put tjedno malo
intenzivnije tjelesne aktivnosti. To može svatko od nas. Tjelesna aktivnost nije samo vježbanje u fitness centru ili trčanje. Tjelesna aktivnost je šetnja sa kućnim ljubimcem, malo užurbanije hodanje, možda malo užurbanije pospremanje stana. Dakle, bolje išta nego ništa. Da. Vi ste, profesore Knjaz, to nekako lijepo objašnjavali kako zaista ovaj projekt procjenjujete kao nevjerojatno i inovativan i koristan. I zapravo to što ste rekli da ciljate na visoko, zapravo ciljate na Nobelovu nagradu. Pa to smo mi u jednom razgovoru, mi koji smo pokretali ovaj projekt, rekli smo gdje je kraj, kada ćemo se zaustaviti. I onda su ljudi koji u Genosu rade stvarno doveli svoju kompaniju na vrh svjetske. Oni danas 80% analize glikana oni rade u svijetu. Oni su otprilike 3 do 4-5 godina ispred ostatka svijeta. Dakle, ako se govori o tome kao nečemu što je stvarno vrh što se tiče danas prognoze, kamo će ići taj pogled znanstvenih istraživanja, onda nema razloga da mi ne ciljamo na najviše. I zbog toga mi svi koji smo se uključili kao ne molekularni biolozi, nego ljudi koji u stvari će koristiti alate koje bi dobili od tih istraživanja, u stvari također ciljamo na najviše. Znate, mnogi će danas i u vrhunskom sportu u kojem mi volimo pričati reći da je nemoguće osvojiti zlatnu olimpijsku medalju, pa ih je Hrvatska u Rio osvojila. Mi smo nacija koja može postići vrhunske svjetske rezultate, a ja vam kažem da je to moguće ne samo u sportu, nego i u znanosti. Samo moramo dobiti podršku ovog društva i moramo vjerovati u sebe. Znate, onu posljedicu da ako se ne bojite svojih snova, oni nisu dovoljno visoki. E baš tako i mi danas razgovaramo o projektu Biomarkera. Doktorice Portolan, želite li još nešto dodati? Koje su vaše ideje, koja su vaša viđanja? Dijelite li ove velike snove? Ja želim veliku sreću u tome. Ja bih zaista bila sretna da se tako nešto dogodi jer sam dio ovog projekta. Ja sam imala priliku sudjelovati kao koordinator za grad Zagreb u ovom projektu. Htjela bih se nastavno na ono prvo pitanje mladića iz publike koji je pitao zapravo što mi mislimo o tome zašto mladi ne vježbaju i zašto su tjelesno aktivni. Mislim da zaista ovaj projekt i slični projekti mogu doprinijeti tome da cjelokupno društvo shvati kolika je važnost tjelesne aktivnosti, posebno za naše mlade. Jer samo se u mladosti mogu stvoriti oni obrasci i one navike koje nama nedostaju. A ovako djelujemo sve skupa malo licemjerno jer s jedne strane im nudimo tjelesnu aktivnost, a s druge strane zapravo oni nemaju kada i nemaju onu infrastrukturu o kojoj smo govorili kako bi mogli zaista tjelesnu aktivnost i provoditi. I to zajedno moramo promijeniti i nadam se da će ovaj projekt to uspjeti. Ja bih vas samo podsjetio na jedan projekt koji smo, evo, on ulazi u svoju 6. godinu, zove se Aktivna Hrvatska, koju smo obišli cijelu Hrvatsku, a nadam se da će i ovaj projekt o kojem danas govorimo stvarno vrlo brzo ući u cijelu Hrvatsku. Liste čekanja za taj projekt koji obuhvaća u parkovima, mjestima, dvoranama, broj vježbača, bio je po 4 do 5 puta veći od onih koliko su bili kapaciteti. Što samo pokazuje da ljudi imaju želju i volju ući u takve programe. Treba ih malo motivirati. Ovi biomarkeri su odličan motivator da ljudi se uključe u program tjelesne aktivnosti i na taj način mi kažemo možete se pomladiti, uđite u program. Ako ima neki drugi motiv, i to je dobro. Ali ovo je za sada jako primamljivo. Svima puno hvala. Zahvaljujući dakle svima vama i ovom projektu kojem smo posvetili današnju dijagnozu, saznali smo kako odlukom možemo pomladiti svoj organizam i to nam zasigurno može biti jedna od prioritetnih zadaća za novu godinu. Svima vam želim da vam bude i sretna i uspješna i zdrava nova godina. Zahvaljujem za pozornost i pozivam da nas i u novoj gledate do duše u novom terminu svake zadnje nedjelje u mjesecu na 4. programu HRT-a Uživo u 12:15. Do tada svako dobro u ime cijele televizijske ekipe. Veliki pozdrav i poziv da i nadalje pratite programe Hrvatske radiotelevizije.